Iako službene potvrde iz Ministarstva pravosuđa još nema, u javnosti se već komentira novi prijedlog pravosudne mreže. On donosi značajne promjene. Čak 44 općinska suda trebala bi s prvim danom nove godine biti ugašena, a njihovi poslovi premješteni. Slavonski Brod, kako trenutno stvari stoje, na zadovoljstvo građana ostaje. To nama treba, jer da mi ne moramo hodati u druge gradove i tako. Sasvim normalno da treba da ostane. I zbog tradicije, i zbog velikog broja stanovnika, i sudskih sporova, a na koncu ima i stručnjaka, imamo mi dosta ovdje stručnjaka. A stručnjaci sa Slavonsko-brodskog općinskog suda slažu se s građanima. Postojanje suda u Slavonskom Brodu više nego opravdano i nužno, prvenstveno zbog građana. Prema ovom što mediju prenose, a ja imam samo tu informaciju, ništa službeno u sud nije došlo. Općinski sud u Slavonskom Brodu ostaje sjedište, ali s tim da bi sad navodno sve županije imali svoj općinski sud. Pa to znači da onda ne bi došlo do spajanja općinskog suda u Požegi sa općinskim sudom u Slavonskom Brodu. Iz općinskog suda u Požegi ista informacija i oni su zadovoljni činjenicom da nisu na popisu za brisanje iz registra. Smatramo da je sad primijenjeni kriterij, to jest određivanje sjedišta općinskih sudova prema sjedištu županija, puno realniji, jer prirodno i logično je da svaka županija kao jedinica regionalne samouprave ima u svom sjedištu temeljne institucije, posebno pravosudne, evo kako bi svim građanima na području županije bila osigurana i dostupna pravosudna zaštita. I u Slavonskom Brodu i u Požegi suci ističu jedno, potpora građana no i predstavnika vlasti posljednjih mjeseci možda odigrala i ključnu ulogu u sastavljanju novog prijedloga pravosudne mreže. Ja se zahvaljujem i kao čelnik općinskog suda u Slavonskom Brodu i kao sudac ovog suda, a i kao građanin, što su apsolutno svi stali u zaštitu digniteta ovog suda i da ne dođe do ukidanja ovog suda. Zahvaljujem se i medijima, zahvaljujem se i gradskoj vlasti i županijskoj vlasti koji su i saborskim zastupnicima i svi koji su poduzeli bilo što da ovaj sud ostane. Suci Novogradiškog općinskog suda reformama su zakinuti, kažu, još 2011. godine kada je taj sud ostao bez kaznenog odjela. Posebno nismo zadovoljni svojim novim najavama da će radno i obiteljsko pravo se voditi u sjedištu općinskih sudova, što znači da će općinski sud Nove Gradiške i dalje ostati bez određenog broja sudaca. Tako mi i smatramo da će to biti u stvari u vrlo bliskoj budućnosti ukidanje općinskog suda u Novoj Gradiški, bez obzira na sadašnje stanje da će biti stalna služba. Novogradiški sud imao je 8, sada ima 5 sudaca. U 2013. obradili su preko 5000 predmeta. Odnosi se to samo na one iz građanskog odjela. Za kaznene stanovnici tog dijela županije moraju u Slavonski Brod. Oštećeni su na način da moraju putovati u Slavonski Brod na rasprave, moraju putovati kao okrivljenici, moraju putovati kao svjedoci na kaznene predmete. Troškovi također smatram da su puno veći dovođenja sa graničnih prijelaza okrivljenika. Smatram da su veći troškovi dovođenja u Slavonski Brod okrivljenika iz zatvora iz Požege. Mislim da to financijski ne odgovara građanima Nove Gradiške, s tim što ne odgovara niti sucima, jer je jedan sudac zbog kaznenih predmeta mora otići raditi u Slavonski Brod. Požeški sud ima 7000 predmeta na godinu, a rješava ih 9 sudaca. Slavonsko-brodski ima 15 sudaca, godišnje 800 kaznenih predmeta, 5000 ovršnih i do 2500 građanskih predmeta. Iz Ministarstva pravosuđa ističu da bi predloženom reorganizacijom pravosudne mreže građani trebali imati brže, učinkovitije i kvalitetnije usluge. Kroz nekoliko godina prosjek trajanja prvostupanjskog građanskog postupka procjenjuju s nešto više od 460 dana, trebao bi se smanjiti na europski prosjek od 270 dana.